dobar dan svima, hvala što ste došli na ovaj obilazak radova Aleje Matije Ljubeka, koja se po prvi puta rekonstruira od kad je uopće izgrađena. Znači, od univerzijade ova cesta nije temeljito obnavljena niti rekonstruirana. Znači, gotovo 40 godina, a zato je bila u takvom stanju što vrlo dobro naši građani znaju koji koriste ovu cestu i općenito Jarun, kompleks Jarun svakodnevno ili svaki vikend, i to je stvarno tragično. I to smo htjeli promijeniti, i to na način da povučemo za to novac iz Europskog fonda. Naime, ova cesta je kao i mnoge druge ceste oštećena u zagrebačkom potresu. I kroz studije fakulteta smo utvrdili koja su oštećenja, tako da ćemo većinu ovih radova financirati iz Fonda solidarnosti. Tu se odmah želim zahvaliti Ministarstvu graditeljstva na dobroj suradnji kako bi se ovaj projekt prijavio na Fond solidarnosti. Ovaj projekt je, znači, nekakvih 3 milijuna eura. Govorimo o cesti koja je gotovo 7 km dugačka, o površini koja je 55.000 kvadrata, znači dosta velika površina, i koja će, evo, prvi puta biti temeljito rekonstruirana, što i priliči Jarunu. Što se tiče privremene regulacije i trajne regulacije prometa, to mi ćemo u sljedećim tjednima više govoriti, još se neki detalji završavaju, međutim, u svakom slučaju će konačno rješenje biti bolje za građane grada Zagreba koji koriste Jarun kao rekreativno, jedno od rekreativnih središta cijelog grada. Ja moram reći, revitalizacija Jaruna je počela. Jarunu ćemo vratiti onaj sjaj koji je imao 86-87. godine, kada je napravljen za univerzijadu. Ići će u nekoliko faza i danas ste svjedoci prve faze, dakle, kompletne obnove ove aleje Matija Ljubek. Nakon toga skupština je već zadužila gradonačelnika na predlog SDP-a da se ide u sanaciju vode, dakle, umuljivanje vode, micanje lopoća i sedimenata koje tamo ne pripadaju, kako bi i građani se mogli kupati u čistom Jarunu i sportaši aktivci koristiti također za svoje potrebe. Mi znamo da tu veslaju svjetski prvaci, znamo da tu treniraju triatlonci, plivači, jedriličari. Hoćemo vratiti onaj sjaj i onu svrhu Jarunu koju je imao i za koju je i zamišljen bio.